Drage sestre i braćo, za 4 dana slavit ćemo spomendan na svetog Augustina, a dan prije toga na njegovu majku, koja je mnoge suze prolila, neki kažu 17 godina, drugi 27, prateći svoga sina da bi ga vratila k Bogu. I uspjela je. Majčine suze, majčine brige, patnje i molitve dovele su sina da je postao gorljivi apostol i veliki štovatelj majke Marije. On je rekao da je Bog mogao stvoriti ljepše, prostranije nebo, okititi ga još ljepšim zvijezdama i nebeskim tijelima, ali čovječanstvu nije mogao dati ljepše majke od majke Marije. Pod njezinim srcem dogodio se poljubac neba i zemlje. Pod njezinim srcem rodio se, odnosno rađao se spasitelj svijeta. Nitko prije nje i poslije nje neće se tako sjediniti s Bogom, spasiteljem svijeta, kao ona. I s pravom je rekao sveti Ivan Pavao II, Marija je tabernakul, pokaznica, jer nosi samoga Boga i tog Isusa darovala je nama. Mi smo se, sestre i braćo, ovdje okupili, premda smo Marijini miljenici, ali ona nije na prvom mjestu. Ona je ona koja vodi uvijek Gospodinu, po Mariji k Isusu. Centralni dio našeg okupljanja jest oltar i onaj sveti čin kada ćemo čuti riječi uzmite i jedite, uzmite i pite. Dolazi Bog k nama da nam se daruje, evo u ovoj bijeloj kosti. Znam, vi u prvim redovima to vidite, a vi koji ste tamo skoro pola kilometra daleko odade, evo ova je bijela hostija koju svećenik drži i podiže za vrijeme prikazanja, pretvorbe. Budući da nam je Marija dala najveći dar i zbog kojeg smo se mi ovdje okupili, vjerujem da je vas kao i mene od mladih dana interesiralo, Isuse, na koji način si ti nazočan u ovoj bijeloj hosti? Ali odmah mi je jasno što je rekao već Toma Akvinski. Ovo je tajna pred kojom stojimo. Vid i opip, okus varaju se tu. Jedino u čvrstoj vjeri mogu dotaknuti i ući donekle u taj misterij i tajnu da je Bog, Isus Krist, ovdje nazočan. Sve što sam u teologiji učio, vjerujte mi, ne pomaže mi toliko kao neko moje osobno razmišljanje i našao sam neki put kojega ću s vama podijeliti, a želio bih da nekako doživimo Isuse kojega ću danas primiti u svoje srce. Daj mi milost da prepoznam na koji način si ti ovdje nazočan. Pa neka mi bude dopušteno, moleći našu nebesku majku da nam izvoni svjetlo i meni i vama, da mrvičak uđemo dublje u tu tajnu Božje nazočnosti u Euharistiji. Za početak, dobro zapamtite dva kratka primjera koja će nam pomoći da uđemo malo bliže u tu tajnu. Nalazim se na plavom Jadranu. Pristupi mi mladić i kaže: Gospodine, znadete li plivati? Pa znadem ne baš najbolje, ali za sebe baš da se ne utopim. Evo ovdje, metar, metar i pol, pao mi je prsten. Odmah ću reći, nije vrijedan puno. Platio sam ga tada 15 maraka, znači 7-8 eura. Ni 100 kuna. Daću 1000 maraka
onome ko mi izvadi taj prsten. I odmah nadodaje zašto, i to je premalo. Moja zaručnica, koju sam volio i volim beskrajno, to je njezin prsten, a ona mi je poginula prije 3 mjeseca. Sva moja ljubav je slivena, utkana u ovaj prsten, i zato je premalo i 1000 maraka ako mi ga neko nađe. Drugi primjer. U Zagrebu dolazi poštar Marku, donosi paket za Božić i za Uskrs, a gore piše: dragom tati mati, od kćerke Snježane. Snuždeni starac kaže poštaru kojega je poznavao: molim te, uzmi paket i nosi ga u smočnicu. On odnese i vrati se nazad i kaže: pobogu Marko, pa svi paketi koje sam ti donio, svi su u smočnici, ni jedan nije otvoren. Možda je unutra fini slavonski kulen ili dalmatinski pršut, pa Bože dragi, tolika vrijednost, a ti ništa ne otvaraš. On mahne rukom: neću otvoriti. U nijednom od tih paketa, ma koliko god koštao, nema ljubavi. 16 godina sam ja ovdje, nije me čerka posjetila. Šalje mi ove pakete, znam zašto. Čeka da odem na Mirogoj, pa da bude vlasnica moga stana. Stoga ne zanima me paket, ma kaka god vrijednost bila. Zapamtite dakle, sestre i braćo, za ovo daljnje sada naše razmišljanje. Prvo, prsten koji nije toliko vrijedan, ali u njemu je satkana ljubav, daću 1000 i to je premalo. I drugo, paket može biti jako vrijedan, ne otvaram ga jer u njemu nema ljubavi. Dižem ponovo ovu hostiju, ona je bezvrijedna, beskvasni kruh, nije posvećen. Ja ovog trenutka mogu ju prelomiti, evo čuli ste. Mogu ju staviti ovdje da dođu ptice nebeske da ju uzmu. Nema nikakve vrijednosti materijalne. Ali, ja ću ju slomljenju staviti na oltar. Nakon pretvorbe, to više neću raditi. U njemu je satkana sva ljubav i ovo bezvrijedno postaje nešto što se više ničim platiti ne može. Sva Kristova ljubav je unutra. I sad pođimo redom. Kad razmišljamo o Isusu Kristu, moramo ga promatrati pod 2 vida. Ja ću upotrijebiti 2 riječi. Povijesno i historijski. Šta to znači? Povijesni Krist je onaj kojega su ljudi vidjeli. Rodio se od djevice Marije u Betlehemu. Poučim Josip. Herod ga htio ubiti. Bježi u Egipat s roditeljima. 12-godišnji u hramu. Prvo čudo u Kani Galilejskoj i počinje njegovo javno djelovanje. Ljudi su ga prepoznali. K njemu dolaze bolesni na duši i tijelu. Za svakoga ima vremena. Čini se kao da nije imao vremena za sebe, samo za čovjeka u potrebi. Nikoga nije odbacio. Svakome je pristupio i lijepu riječ rekao. Plakao je nad svojim gradom Jeruzalemom. Plakao je nad bijedom čovjeka. Nije došao da čini čudesa, ali nije mogao ostati ravnodušan kad je vidio bolesnika i patnika. Učinio je sve što je tog trenutka bilo potrebno. Dakle, to je povijesni Krist kojega pratimo za cijelo vrijeme njegovog javnog djelovanja, skroz do križa na Veliki petak kada je izdahnuo. Tada prestaje povijest i postaje historija. Taj pouskrsli Krist koji za vrijeme svoga života nije mogao biti na svakome mjestu, kao Bog nije htio takva čudesa činiti da bude u Jeruzalemu, da bude u Rimu, da bude ne znam gdje,
bilokacija, trilokacija, da se tako izrazim. Nije na taj način htio činiti čudesa. I on je imao ljudsko tijelo koje mu je priječilo da bude svagdje na svakome mjestu. Po uskrsli Krist više nema ove dimenzije. Nadišao je tu dimenziju. Dimenzija duha prožela je njegovo tijelo i on ulazi k svojim apostolima kroz zatvorena vrata i kaže im mir vama. Pojavljuje se na Genezaretskom jezeru. Susreće onu dvojicu koji idu na put u Emaus. U mnogim trenucima susreće čovjeka Mariju Magdalenu u vrtu. Tada Isus sada može biti gdje hoće, kako hoće i kada hoće. Ništa mu više ne priječi. On je tu. I zato taj Isus je i među nama. Ali mi bismo ipak još malo htjeli saznati kako je to moguće. Imamo li mi to iskustvo? Usudit ću se reći imamo. Evo pogledajte. Ja sam ovdje. Vi koji ste u prvim klupama vidite me takav kakav jesam. Ja ovoga trenutka ne mogu biti nigdje drugdje nego samo ovdje. Nema moć bilokacije da budem na nekom drugom mjestu. Ali imam. Ja ću se sada vratiti na područje duha. Ono što mi imamo svoje misli. Ja se sada isključujem, premda vas ovdje vidim, ja odlazim. Evo me u Zagrebu, na Radio Mariji, u novim prostorima i gledam tehničare kako upravo stavljaju nove kamere, jer ćete uskoro moći u 9. mjesecu i Radio Mariju ne samo čuti, nego na ovim mogućim aplikacijama i vidjeti. Vidjet ćete i nositelje emisija, vidjet ćete i prekrasnu našu kapelicu navještenja Marijina, gdje služimo svetu misu i vi ćete moći zajedno s nama sudjelovati. Evo, napuštam Radio Mariju, odlazim u Rim. Spuštam se dolje, evo me na grobu Ivana Pavla II. Hvala ti, Ivane. Hvala ti u ime cijelog hrvatskog naroda. Žuri mi se. Evo me na Marijem placu u Minhenu, ulazi u onu prekrasnu crkvu. Pa malo ću skoknuti do Champs-Élysées u Parizu, L'Arc de Triomphe, evo me u crkvi svetog Augustina, 1200 stolaca unutra gledanih. A dosta je se. Evo me malo u Australiji, prelazim preko Harbour Bridge-a i ulazim u Opera House. Probudio sam se. Sad sam ponovo u Pleternici. Sestre moje i braće, ja sam bio na svim tim mjestima. Po uskrsnuću našega tijela, kad budemo završili trku ovoga života, ovo naše tijelo bit će zapravo prožeto duhom i moćemo biti na svakome mjestu. Da nas ljudske oči ne vide, a mi smo tu. Kao što ne vidimo ljudski duh, ali on je tu. Mene nitko ne može zazidati, a da ja ne odem odavde van. To je donekle blijeda slika, ali vjerujem da možete razumjeti da Krist Gospodin po uskrsli, kad je na posljednjoj večeri rekao da želi biti s nama, upravo taj Isus Krist po uskrsli kao dar dolazi u ovu hostiju i zato može biti na svim mjestima koliko hoće, kada hoće, samo onda ako je srce spremno ga primiti. I sada ću upotrijebiti ona dva naša primjera. Tko može prepoznati Krista Gospodina? Isus koji je činio čudesa. Isus koji je ozdravljao ljude. Taj Isus Krist koji voli čovjeka je ovdje nazočan. Sestre moje i braćo, ako mi Isusa Krista prepoznajemo u svome životu, ako mu se iskreno molimo, ako pročistimo i čistimo svoje srce ispovjeđu, sakramentom pomirenja,
Ako u našem srcu nema mraka zlobe, ako nema grijeha i čistimo se i želimo se obraćati iz dana u dan, mi smo oni koji prepoznajemo veliku ljubav. Tu ljubav, kao što je ona ljubav mladića stavljena i utkana onaj prsten, tako je i ljubav Kristova satkana, utkana u naše srce, i to srce prepoznaje Gospodina. S druge pak strane, ako sam okrenuo leđa Gospodinu, ako je moje srce zaraženo mržnjom, ako ne želim praštati, ako ne poštivam život, ako samo gledam da ja imam svoju slobodu, a ne poštivam slobodu nerođenog djeteta, išao sam na čišćenje takozvano, a to je ubojstvo, ja to si ne želim shvatiti, a jedini gospodar života je Bog sam. Ako se ja opijam, ako ja unosim nered u svoju obitelj, ako ne želim pošteno odgajati svoju djecu, ako nemam vremena za Gospodina, pa kad postavljamo pitanje jesi bio na misi, joj, nemam vremena. 148 sati tijekom tjedna, a ja jedan sat nemam vremena za svoga Gospodina. Mladi jako dobro znadu kad voli svoga prijatelja, stalno telefon vadi, jesi mi se javio, gdje si, šta si, kako si, ne može biti sat vremena, a da se ne čuje s voljenom osobom. Tu je test koliko ja volim Gospodina ako nemam za njega vremena. Ako ja nisam sposoban okupiti svoju obitelj na molitvu kod obiteljskog stola, što to onda znači? To je paket koji je beskreno vrijedan, ali u njemu ne prepoznajem ljubav. I zato za mene ova hostija ne znači ništa. Kao što za mnoge ne znači, jer nisu upoznali Isusa Krista, tu vječnu ljubav. Prema tome, sestre moje i braće, Bog nam se daruje, ali Boga može prepoznati samo čisto i plemenito srce. I ja sam uvjeren da ovo naše okupljanje oko naše nebeske majke, koja je pustila možda i za mene i za tebe suzu, da se obratimo i postanemo bolji, da će ovi dani uroditi plodom, da će za nas Euharistija biti temeljna vrijednost kršćanskoga života. Onda ću ja kao današnji apostol čuti: sestro, brate, kćeri moja, ponosim se s tobom, ti si kršćanin, kršćanka, i preko tebe mogu osvajati svijet za pravu ljubav. S tobom se ponosim. I zato ovi dani imaju taj smisao da imamo vremena jedni za druge, pustimo malo sve ove medije, nego nađimo malo vremena da se kao obitelj okupimo, da znademo zajednički moliti, diskutirati, tražiti vrednote, pomagati jedni drugima, prepoznati potrebu čovjeka pokraj sebe, ne živjeti samo za sebe, nego imati oka i za potrebite oko nas. To su sve putovi upoznavanja Krista koji je beskrajna ljubav, i onda ne trebamo filozofirati, jednostavno kleknut ćemo pred njega i reći: Isuse, ne razumijem sve, ali znam da si tu, znam da me voliš, znam da sam tvoj, i pomozi mi da uvijek ostanem tvoj. Amen.